Mi idemo dalje. KUD Dugo Selo iz Dugog Sela Lukačkog. Osnovan je 2016. godine s ciljem očuvanja narodne baštine i običaja svoga mjesta i slavonskog kraja, te prenošenja istih na mlađe generacije. Društvo broji 50 članova koji aktivno djeluju kroz dječju i odraslu folklornu sekciju te dječju tamburašku sekciju. U kratkom vremenu od osnivanja ostvaruju brojne nastupe na smotrama folklora na području Virovitičko-podravske županije i šire, te aktivno sudjeluju u svim kulturnim i vjerskim događanjima i manifestacijama na području općine Lukač. Tijekom godine organiziraju edukativne radionice te tradicionalne manifestacije, dječju smotru folklora, Mi smo djeca vesela, smotru Slavonija u srcu Dugog Sela te božićnu priredbu. Zahvaljujući ljubavi članova prema svome mjestu, zavičaju i narodnu, društvo njeguje tradicionalno pjevanje, kola i plesove, prikuplja i čuva narodne nošnje i ostale stare predmete iz povijesti mjesta, kako bi sačuvao našu kulturu te baštinu od zaborava. Nadam se da su nam spremni i da možemo polako krenuti. Dame i gospoda, dajte molim vas jedan veliki, veliki pljesak za KUD Dugo Selo iz Dugog Sela Lukačkog. Danas ćemo se predstaviti s pjesmama i plesovima Slavonije. Ja
Thank you.